Jelka i svadba iz beležaka jednog nepoznatog. Ovih dana video sam svadbu, ali ma ne, bolje da vam pričam o Jelki. Svadba je lepa, ona mi se vrlo sviđala, ali onaj drugi događaj je lepši. Ne znam zašto sam se gledajući tu svadbu setio te Jelke. Evo kako se to desilo. Ravno prije pet godina u oči nove godine pozvaše me na dečiji bal. Lice koje me pozvalo, bilo je jedna poznata poslovna ličnost sa vezama, poznanstvom, sa intrigama, tako da se moglo pomisliti da je taj dečiji bal bio samo izgovor za roditelje, da se sakupe i porazgovaraju o raznim interesantnim stvarima na nevin, slučajan, neočekivan način. Ja sam bio čovjek nepoznat, nisam imao nikakvog materijala i zato sam proveo veći dosta nezavisno. Bio je tu još jedan gospodin koji čini mi se nije imao ni roda ni plemena, ali koji je kao i ja upao u tu porodičnu sreću. On mi je prije svi upao u oči. Bio je to visok, suvonjav muškarac, vrlo ozbiljan, veoma korektno odeven, ali videlo se da mu nije bilo do veselja i porodične sreće. Kad bi se povukao negdje u kutak, odmah bi prestajao da se smeška i mrstio je svoje guste crne obrve sem domaćina na balu nije imao ni jednog poznanika. Videlo se da mu je strašno dosadno, ali je hrabro do kraja podnosio ulogu čoveka koji je srećan i koji se savršeno zabavlja. Ja sam poslije doznao da je to jedan gospodin iz unutrašnjosti koji je imao neki određen neprijatan posao u prestonici, imao pismenu preporuku na našeg domaćina koji ga je protežirao ne kon amor i iz ga bio pozvao na deči bal. Nije se kartao, nikomu nije ponudio da puši, niko se nije upuštao u razgovor sa njim možda zbog toga što su odmah poznali pticu po popiriju i zato je moj gospodin bio prinuđen ne znajući šta će sa rukama da cijelo veće gladi svoje zaliske. Zalisci su mu zbilja bili veoma lepi, ali on ih je gladio tako marljivo da gledajući u njega moglo se zbilja pomisliti da su prvo njegovi zalisci doneseni na svijet, a zatim tek dodeljen gospodin da ih gladi. Osim te ličnosti koje je tako sudjelovalo u porodičnoj sreći domaćina koji je imao pet odhranjenih dečaka, bio mi se dopadao još jedan gospodin. Ali ovaj je bio sa svim druge vrste. To je bila velika ličnost, zvao se Julijan Mastaković. Odmah na prvi pogled moglo se vidjeti da je to cijenjeni gost i da se prema našem domaćinu nalazi u odnom odnosu u kome domaćin prema gospodinu koji je gladio zaliske. Domaćini i domaćica bili su sa njim beskreno ljubazni, dvorili ga, pojili, pazili, dovodili mu i pretpostavljali mu svoje goste, njega nikome. Primijetio sam kako se domaćinu zasješe suze u očima kad Julian Mastaković reče o toj večeri da rijetko kad provodi vrijeme tako prijatno. Ja se nekako uplaših od prisustva takve ličnosti i zato pošto sam se sa uživanjem nagledao dece, odohu gostinsku sobicu koja je bila sasvim prazna i u domaćečin cvetni kutak koji je zapremao gotovo pola sobe. Sva deca bila su izvanredno mila i ne obazirući se ni na kakve savete guvernanata i mamica nisu nikako htjela da liče na odrasle. U trenoka opjepaše svu jelku do posljednje bombone i stiguše da polome polovinu igračaka prije nego što su doznali koja je kome određena. Naročito je bio zlatan jedan dečak, crnog, kovrđave kose koji se sve vrijeme starao da me svojom drvenom puškom ubije. Ali više sviju uzvraćala je na sebu pažnju njegova sestra, devojčica od 11 godina, lijepa kao amor, tiha, zamišljena bleda, velikih pupčastih zamišljenih očiju. se nekako uvrediše i zato ona ode u istu gostinsku sobu u kojoj sam ja sedeo i u jednom kutku poče da se zabavlja sa svojom lutkom. Gosti su sa poštovanjem pokazivali na njenog oca, jednog bogatog zakupca i neko šapatom primijeti da je već odvojeno 300.000 rubalja u miraz. Ja se okretog da vidim ko se time interesu i moj pogled pade na Julijana Mastakovića koji, zapacivši ruke na leđe i nagnuvši glavu, nekako i suviše radoznalo prisluškivaše čavrljanje te gospode. Zatim ne mogog da se načudim domaćinskoj mudrosti pride obi dečih poklona. Devojčica koja je već imala 300.000 rubalja miraza dobije vrlo skupocenu lutku. Zatim su sledovali manji pokloni ukoliko se više smanjivao rang roditelja te sretne dece. Najzad posljednji dečak, dete, dečak od deset godina, mali, su vonjav, pega, vriđe, ko se dobi samo jednu knjigu pričica koje su govorile o veličini prirode, o suzama, radosnicama i tome slično, bez slika i čak bez vinjete. Bio je to sin guvernante kod dece naših domaćina, jedne sirote udovice, dečak do krajnosti utican i zaplašen odeven beše u platnenu bluzicu. Dobivši svoju knjižicu, dugo je obilazio kod drugih igračaka, on je užasno želeo da se poigra sa drugom decom, ali nije smeo. Videlo se da je već osjetio i razumijevao svoj položaj. Ja vrlo volim da posmatram decu. Zanimljivo je kako se kod njih prvi put manifestuje život. Primetio sam da se riđi dečak toliko bio zaneo bogatim igračkama druge dece, naročito pozorištem u kom je hteo po svaku cenu da uzme udela, da se rešio na ulagivanje. On se smeškao i šalio sa drugom decom, svoju jabuku dade jednom podbulom dečaku koji je imao punu maramicu slatkiša, dozvoli da ga drugi neki uzjaši samo da ga ne otere od pozorišta. Ali ga posle nekoliko minuta jedan ubojica prilično izudara. Dete nije smelo ni da zaplače. Tu se pojavi guvernanta, njegova mama i naredi mu da ne smeta drugoj deci da se igraju. Dete ode u istu gostinsku sobu gde se nalazila devojčica. Ona ga primi i oboje počeše usrdno da oblače lutku. Ja sam već sedeo pola sata u zelenom kutku i gotovo za dremak slučajući čevrljanje riđeg, gde čaka i lepojke sa 300.000 rubalja miraza koji su se zanimali oko lutke kad odjedan put u sobu uđe Julijan Mastaković. On beše ugrabio trenutak strašne svađe među djecom i polako izišao iz salona. Bio sam primijetio da je malo čas veoma vatreno govorio sa ocem buduće bogate udavače sa kojim tek što se bio upoznao o tome kako neka služba ima više prednosti od neke druge. Sad je stajao razmišljajući i kao nešto računa u prste. 300. 300 šapu to je. 11, 12, 13, 16, 5 godina recimo. 4% 12. 5 puta 60. I na tih 60 recimo bit će za 5 godina 400. Pa još, ali ne daje po 4%. lopov, uzima možda po 8 ili 10%. No recimo 500. hiljada 500 najmanje. To je sigurno. Još sitnice zna krpe. Hmm. On završi da razmišlja, usiknu se već htede da iziđe iz sobe kad odjednom pogleda na devojčicu i zastade. Mene i za saksija sa cvećem nije spazio. Učinilo mi se da je bio do krajnosti uzbuđen. Da li je račun podejstvovao na njega ili što drugo, tek je trljao ruke i nije mogao da stoji na mestu. To uzbuđenje poraste do nec plus ultra, kad stade i po drugi put baci odlučan pogled na udavaču. Koraknu napred, ali se pre svega obazre oko sebe. Zatim na prstima, kao da se osjeća krivim, poče da prilazi detetu. On joj priđe sa osmejkom, naže se i poljubi u glavu. Dete, neočekujući napad, uzvikno od straha. A šta vi tu radite, dete moje? Upita on šapatom, osvrćući se i tapšući devojčicu po obrazu. Igramo se. A sa njim? Julian Mastaković pogleda ispod oka u dečaka. Idi ti duša u salon, reče mu on. Dečak je čuto i bulje u njega. Julian Mastaković pogleda unaokolo i opet se naže devojčici. A šta vam je to, drago dete, lutka? Upita on. Lutka, odgovori devojčica mršteći si i plašeći malo. Lutka, a znate li, drago dete, od čega je vaša lutka napravljena? Ne znam, odgovori devojčica šapatom i obori sa svim glavu. Od krpica, dušo. Ti, dečko, idi u salon, idi svojim drugovima reče Julijan Mastaković i pogleda strogo u dete. Devojčice i dečak se namrštiše i uhvatiše jedno za drugo, nije im se rastajalo. A znate zašto su vam poklonili tu lutku? Upite Julijan Mastaković spuštajući glas sve više i više. Ne znam. Zato što ste bili dobri i poslušno dete cijele nedelje. Tu Julijan Mastaković do krajnosti uzbuđen obazre se naokoli, ispuštijući još više glas najzadupita nečujnim glasom koji se od uzbuđenja i nestrpljenja gotovo gubio a hoćete li me voleti draga curice kad budem dolazio u goste kod vaših roditelja? Rekavši to Julijan Mastaković htede još jednom da poljubi dobru devojčicu ali riđi dečak videvši da je ona gotova da se rasplače uhvati je za ruke i zaplaka saosećajući sa njom. Julijan Mastaković ozbiljno se razljuti. Idi, idi odavde, idi, govorio je dečako. Idi u salon, idi svojim vršnjacima. Ma ne treba onda, ide, idite vi, reče devojčica. Ostavite ga, ostavite ga, govorila je gotovo plačući. Neko zašuška u vratima. Julijan Mastaković odmah ispravi svoj veličanstveni stas i uplaši se. Ali se riđi dečak uplaši više nego Julijan Mastaković, ostavi devojčicu i polako naslanjajući se uza zid šmugnu iz gostinske sobe u trpezariju. Da ne bi pobudio sumnju, Julijan Mastaković se uputi u trpezariju. Bio je crven kao rak i pogledavši se u ogledalu kao da se zastide samog sebe. Možda se stide o svoje žurbe i svog nestrpljenja. Možda ga je u početku računanja na prste tako zabezeknulo, tako sablasnilo i oduševilo da se bez obzira na svoje godine i svoj položaj rešio da postupi kao dečak i da otvoreno priđe svom predmetu, ne gledajući na to što je taj predmet mogao da bude prvim predmetom tek posle pet godina. Ja izađog za uvaženim gospodinom u trpezariju i ugledah čudan prizor. Jolijan Mastaković, sav crven od ljutine i pakosti, plašio je riđeg dečka koji, bežeći ispred njega sve dalje i dalje, nije znao kuda bi se sakrio od straha. Idi, idi, nevaljalče, što ovdje radiš, idi. Kradeš ovdje voće, a? Kradeš voće? Idi, nevaljalče, idi, slinavko, idi svojim vršnjacima. Preplošeni dečak rješi se na posljednje sredstvo, pokuša da se zavuče pod sto tada njegov gonilac razljučen do krajnosti izvadi veliku bat, batistanu maramicu i poče da goni njome dete ispod stola gdje se bilo sa svim šćučurilo. Treba primijetiti da je Julijan Mastaković bio malo gojazan. Čovjek sit, rumen, temeljan, sa stomačićem, debelim bedrima, jednom riječi što se kaže jedrina, okrugao kao lopta. On se oznoji, brektao je i bio užasno crven. Najzad je gotovo pomami, toliko je u njemu bio jak osjećaj negodovanja i možda kozna zna surevnjivosti. Ja što igda mogoh prsnuh u smeh. Julijan Mastaković se osvrti negledajući na sav svoj značaj i do krajnosti se zbuni. U to vrijeme kroz suprotna vrata uđe domaćin. Dečak se izvuče ispod stole i brisaše kolena i laktove. Julijan Mastaković požuri da prinese nosu maramicu koju je za jedan kraj držao rukama. Domaćin pogleda svu trojicu malo začuđeno, ali kao čovjek koji poznaje život i gleda na njih s ozbiljne tačke gledišta, odmah se koristi prilikom što je našao svog gosta samog. Eto, to je taj dečak, reče on pokazujući na riđeg. Za koga sam imao čast da vas zamolim? Ha? Odgovori Julian Mastaković koji se još nije bio potpuno povratio. Sinje guvernante moje dece nastavi domaćin tonom molioca. Sirota žena i udova jednog čestitog činovnika i zato Julija Mastakoviću, koje ako je, je samo moguće. Ne, ne, povika pa žurno Julijan Mastaković. Oprostite mi, Filipe Aleksejević, apsolutno je nemoguće. Izveštavao sam se, nema mesta. Kad bi bilo, odmah se jave po deset kandidata koji mnogo više imaju prava nego on. Žao mi je, vrlo mi je žao. Da, žao, ponavi domaćin. Dečak je skroman, miran, Nestašan je kako mi izgleda, odgovori Julijan Mastaković, histerički skrenuvši usta. Idi mali šta stojiš, idi svojim vršnjacima, reče on obraćajući se detetu. Tu izgleda nije mogo da se uzdrži jednim okom pogleda u mene. Ja isto tako nisam mogo da se uzdržim i zasmejah mu se pravo u oči. Julijan Mastaković okrete se odmah od mene i dosta glasno da sam mogo i ja čuti upita domaćina koja je taj čudnovati mladić oni zašaputaše i zađoše iz sobe. Posle sam video kako Julian Mastaković slušajući domaćina nepoverljivo vrteo glavom. Pošto sam se sit ismejao, ja se povratih u salon. Tamo je veliki muž, opkoljen očevima i majkama, domaćinom i domaćicom, nešto vatreno pričao jednoj dami koju tek što su ga bili predstavili. Dama je držala za ruku devojčicu sa kojom je Julian Mastaković pre deset minuta imao scenu u gostinskoj sobi. Sad se topi od ljubaznosti, hvaleći i diveći se lepoti, talentima, gracioznosti i vaspitanju krasnog deteta. On se primetno uvio pred majkom. Mati ga je slušala gotovo sa suzama u očima od ushićenja. Očeve se usne smešiše domaćin se radova opštoj radosti. Čak su svi gosti se osjećali, čak su i deca ostavila igranje da ne smetaju razgovoru. Čak i vazduh bio ispunjen smirnošću. Ja sam poslije čuo kako je mamica interesantne devojčice do srca dirnuta biranim rečima molila Julijana Mastakovića da je učini naročitu čast i da njihov dom častuje svojim dragocenom posetom. Čuo sam sa kakvom je iskrenim oduševljenjem Julijan Mastaković primio pozivi, kako su se zatim svi gosti razišli kako to zahteva red na sve strane jedan se pred drugim rastapali hvaleći razneženo zakupca njegovu ženu, devojčicu, a naročito Julijana Mastakovića. Takovića. A je li taj gospodin oženjen? Gotovo glasno upitah jednog od mojih poznanika koji je bio najbliži Julijanu Mastakoviću. Julijan Mastaković baci na mene upitan pakostan pogled. Ne, odgovori mi moj poznanik, ogorčen do dubine duše mojom nezgrapnošću koju sam hotimice učinio. Tu skoro prolazio sam pored crkve, gomila svijeta i skup svatova iznenadišeme. me. Svi oko okolo govorahu o svadbi. Dan je bio tmuran, poče susnežica, ja se uvukoh u crkvu sa gomilom svijeta i videh mladoženju. Bio je to mali okrugao, uhranjen čovečuljak, trbuša s ordenju. ordinju. On je trčkarao, starao se, naređivao. Najzad začu se da su doveli mladu. Progurah se kroz gomilu svete i ugledah čudnu lepoticu za koju tek beše nastalo prvo proleće. Ali lepotica je bila bled i tužna. Gledala je rasijano. Čak mi se učinilo da su i oči crvene od nedavnih suza. Antička strogost svake crte na licu pridavala je neku dostojanstvenost i svečanost njenoj lepoti a kroz tu strogost i dostojanstvenost, kroz tu tugu probijao je prvi deći i nevini oblik, videlo se nešto do krajnosti naivno, neformirano, mladalačko, što izgleda i ne moleći samo je od sebe molilo za milost. Govorilo se da je tek prošlo 16 godina. Kada sam pažljivije zagledao u mladoženju, odjednom poznadoh u njemu Julijana Mastakovića, koga nisam video ravno pet godina. Pogledah u nju, Bože moj, poček da se guram da što priziđem iz crkve. Svet je pričao da je mlada bogata, da mlada ima pet stotina hiljada rubalja miraza i još toliko i toliko spremi. Ipak, račun je bio dobar, pomislih, gurajući se na ulicu. Mali Hristov polažajnik još sasvim mali dečko, od kakvih šest godinica pa čak i manje, probudio se jednog jutra u vlažnom i hladnom polu podzemlju. Obučen je bio u nekakav tuđ putić i drhtao je. Disanje mu izleteše u vidu bele pare i, sedeći u uglu na nekom sandu, konje iz duga vremena naročito puštao tu paru iz usta i zabavljao se gledajući kako ona izleće. No, on je veoma želeo da što jede. Nekoliko je puta od jutros prilazio drvenom krevetu gdje je na podrtoj slamarici i na nekakvom zavežlju ispod glave ležela bolesna njegova majka. Kako je ona ovamo dospjela? Mora da je doputovala sa svojim dečkom iz neke druge varoši pa se iznenada razbolela. Svratila je u polupodzemnu jeftinu gostionicu gdje je u jednoj prostoriji na drvenim posteljama noćivalo mnoštvo sirotinje. Stanovnici tog podzemlja behu se danas razišli. Bio je badnji dan, a jedini odrpanac što beše ostao tu u su suterenu ležao je mrtav pijan i ne sačekavši veliki praznik. U drugom uglu sobe ječaše od revmatizma nekakva osamdesetogodišnja starica koja je negda po bogatim domovima živela kao dadilja, davala svu svoju dušu tuđoj deci, a sada je zaboravljena od te deci i od njihovih roditelja, umirala morana, jaučući i gunđajući na mališana tako da se ovaj već poče bojati i da priđe njenoj postelji. Mali je našao negde u hodniku vode da se napije, ali korice hleba nigde ne nađe. Pa valjda već deseti put prilazaše da probudi svoju mamu. Strašno mu bi u mraku. Odavno se već smraklo, a lampo još nikako ne pale. Napipavši lice svoje mame, on se začudi što se ona nikako ne miče i došla hladna kao zid. Mnogo je ovdje hladno, pomisli dečko zastade malo i nesvesno zaboravivši svoju ruku na ramenu pokojničinom. Zatim, duhnu u prstiće da ih pa na jednom, napipavši na krivecu svoj pocepan šeširić, polako pipajući po mraku pođi u terena. On bi siromah još i ranije pošao, ali se sve bojao nekog velikog psa koji je gore na stepenicama ceo dan arla ukao pred susednim vratima. No sad pse to ne beše tamo i on na jednom iziđe na ulicu. Gospode Bože, kakva je to varoš! Nigdje on još nije takvo što video. Tamo, u palanci, odakle je došao, noću je pomrčina kao testo, jedan fenjer na celu ulicu. Dreveni niski kućerci zatvaraju se daščanim kapcima. Na ulici čim se smrkne nigde nikoga. Svi se zatvaraju po kućama i samo arlauču čitavi čopori pasa, stotine i hiljadama ih arlauču i laju svu dragu noć. Ali je zato tamo toplo bilo i davali su mu da jede, a ovde, Bože, da mu je sad da što jede. I kakva je ovo vreva i tutnjava, kakva svetlost i ljudi i konji i gospodska kola i zima i zima. Smrznuta para diže se od preumornih konja, iz njihovih vrelo dišćućih nozdrava, kroz buav, rastresit cnik, zveče u kamenje potkovice i svi se tako guraju i Bože tako bi sad što jeo makav kakav mali zalogajčić i tako ga na jednom počeše boleti prsti. Evo, opet jedna ulica. Oh, kako je široka. No ovdje će me sigurno pogaziti kola. Gle kako svi viču, trče i jure na fijakerima, svjetlosti svetlosti. Koliko svetlosti. A šta je ovo? Oh, kakvo veliko staklo, prozorsko okno, a iz okna soba, a u sobi neko drvo do tavanice to je jelka, božično drvca. na jelki koliko svećica, koliko zlatnih hartijica jabuka, svud oko njih lutkice, mali konjići, po sobi trče deca, lijepo obučena, čista, smeju se, igraju se i jedu i piju nešto. Gle, ova devojčica počela je da se igra sa dečkom. Kakva lijepa devojčica. A to je i svirka, čuje se ovdje na ulici kroz prozor. Gleda to naš mališan, čudi se i već se smeje, no sad ga bole prstići i na nožicama, a na ručicama su već sasvim pocrveneli, ukrutili se, pa već ne mogu ni da se savijaju i bole ga kad miče prstima. I na jednom mali osjeti da ga mnogo bole prstići, zaplaka se pa potrča dalje. I gle, opet ugleda kroz neki drugi prozor, drugu jednu sobu pa i u njoj drveć, a na stolovima razni kolači od badema, crveni, žuti i sede tamo četiri bogate gospođe, pa ko dođe, one mu daju kolača, a vrata se otvaraju svaki čas, ulazim s ulice mnogo gospode. Prikrade se naš mali, otvori na jednom vrata pa uđe. Uh, kako viknuše svi, pa počeše mahati rukama na nj. Jedna mu gospođa brže priđe, turi mu ruku u kopiku pa mu otvori vrata na ulicu kako se jadnik uplašio. A novac mu odmah ispade i zveknu po stepenicama. Sad već nije mogao da savije svoje crvene prstiće pa da stisne kopejku. Istrča dečko opet na ulicu pa pođe brže brže, a kuda to ni sam ne zna. Opet bi da se zaplača, ali se već boji, trči, trči, na ručice duva i teško mu je u srcu, jer sad se na jednom osjetio tako usamljen i strah ga je kad na jednom. Bože, šta je ovo opet sad? Stoje ljudi na ulici pred ogromnim prozorom od gore do zemlje i gledaju iznutra u tom prozoru tri lutke male fino obučene u crvene i zelene haljenice pa kao žive. Nekakav čičica sedi kraj njih pa kao da svira u violinu i još druga dva stoje tu. Sviraju male violinice, mašu glavama te daju takt, jedan u drugoga gledaju usnim se miču, govore baš zapravo govore. Samo se ovama na ulici kroz ono ogromno debelo staklo ništa ne čuje. Dečko u prvi mah pomisli da su oni živi, a kad vide da su to lutke, na jednom se zasmeja. Nikad on nije video takvih lutaka, niti je znao i da postoje takve. I hoće da se zaplače, ali su mu te lutkice tako smiješne. Na jednom mu se učini da ga je neko sastrak zgrabio za kaputić. Jedan veliki ulični mangup stojaše pored njega, pa ga na jednom udari po glavi, zbaci mu šešir i udari ga nogom ispod kolena. Preturi se mališa na zemlju, neko stade vikati, on se uplaši i pretrnu skoče pa naže bežati na jednom utrčani sam ne zna kud ispod neke kapije u tuđe dvorište. Izguri se iza nekih naslaganih hvatova drva, ovdje me niko neće nađa i mrak je. Čučnu izguri se, a nikako da odahne od straha i na jednom sasvim iznena da dođe mu tako prijatno Ručici i nožice ga na jednom prestaše boliti i bi mu tako toplo, kao kraj peći. Pa se trže i sav uzdrhta. Ah, ta on je to ovdje napolju zaspao. Kako je dobro tu spavati. Posedeću ovdje malko, pa ću opet poći da gledam one lutke. Pomisli dečko, nasmehnu se i seti ih se. Baš kao žive. I na jednom mu se priču da nad njim njegova mama pevuši pesmicu. Mama, ja spavam. Ah, kako je ovdje dobro spavati. Hajdemo k meni, mali, na božićnu večeru, na božićno drvce, na Hristovu jelku, šapnu nad njim na jednom nekakav tihi glas. On već pomisli da je to njegova mama, ali ne, nije ona. Pa koga je onda to sad zvao? On ne vidi, ali neko se saže prema njemu, zagrli ga u pomrčini, on mu pruži ruku i na jednom, o, kakva svetlost, o, kakva divna božićna jelka, nego to nije jelka, on još takvih drveta video nije. Gdje je on to sad? Sav se blista, sav se svija, a svud oko njega lutki, ali ne. To su sve dečaci i devojčice, samo vrlo sjajni. Svi se oni viju oko njega, lete, svi ga ljube, uzimaju ga, nose ga sa sobom, pa i on sam leti i vidi, gleda ga njegova mama i smeje se na nj radosno. Mama, mama... Ah, kako je dobro ovde, mama, dovikuje je dečko pa se opet ljubi sa decom, hteo bi da im što brže ispriča onim lutkicama iza prozora. Ko ste vi dečaci, ko ste vi devojčice, pita ih on smešeći se i ljubeći ih. To je večer u oči Božića, badnje veče jelka kod Hrista, odgovaraju mojani. Kod Hrista je uvek na badnje veče jelka za malu decu koja tamo dole nemaju svoje jelke. Mi smo Hristovi polažajnici. I on doznade da su ti dečaci i devojčice svi bili isti takvi kao i on, ali jedni su se posmrzavali još onim kotaricama u kojima su ih od podlace i kukavica prevarene i sramno napuštene mlade matere ostavljale pred kućama petrogradskih činovnika. Druga učmanula i umrla kod najmljenih dojkinja na ishrani u domu za odojčadu. Treća su umrla na sasušenim učmalim grudima svojih iznemoglih matera kad je bila gladna godina. Četvrta se pogušila u vagonima treće klase od zapare i smrada i sva su ta deca sad ovde, sva su ona kao anđeli, sva su kod Hrista. A on sam među njima u njihovoj sredini pruže im ruki, blagosilja njih i majke a i majke te dece sve stoje tu prikraj koji plaču. Svaka upoznaje svog dečka ili devojčicu, a ovim doliću i ljube ih, utiru im suze ručicama i mole ih da ne plaču jer je njima ovdje tako dobro. A dole, ujutru, po kućari nađuši i zahvatova složenih drva malu lešnicu za i smrznutog dečaka.